Dobar dan, lijepi pozdrav iz Bengaluru, Adinama, Južna Indija, kod mog gurua Paramahamsa Sri Nityanande. Znamo već odavno da postoji konspiracija protiv prosvjetljenja, protiv čovječanstva, protiv društva, protiv svega što miriše na proširenu svijest, na proširenje i na buđenje svjesnosti. Znamo već barem 25 godina, ima ljudi koji se temeljito time bave, koji razotkrivaju sve te konspirativne aktivnosti, objelodanjuju. Ne bi trebalo da budemo gluhi na to i ne bi trebalo praznovjerno da vjerujemo da to nije istina. Jer način na koji živimo sam nam dokazuje da ovo nije život čovjeka koji bi trebao da bude. Ako smo svi napeti, isfrustrirani, izdepresirani, trčimo kod doktora svako malo jer imamo neotkrivene, neimene, bezimene bolesti kojima liječnici, odnosno oni koji se bave bolestima ljudi, psihijatri, izmišljaju, tepaju i dodavaju različita imena različitim situacijama. Ako smo iole slabi, padamo kao žrtve tih svih izmišljenih stvari, ne znajući da smo iz neznanja mi sami kreirali bilo koju bolest. Zašto? Zato što ne znamo riješiti neke stvari u svome životu. Zašto? Zato što nas tome nitko ne uči. Zašto? Zato što ne treba da saznamo istinu. Ima grupa ljudi ili grupice ljudi koje smatraju da to ne smijemo saznati. Zašto? Niska razina svijesti koja operira iz područja straha i pohlepe. Sve što miriši na prosvjetljenost, na prosvjetljenje, sve što miriši da netko povede ljude tim pravcem, oni budu ili smaknuti ili im se život učini nepodnošljivim. Jako dobro znamo da mnogi plemenite duše iz bilo kojeg područja našeg života koji su bili primjer ljudima, mladima, da ih više nema jer su smaknuti, jer nisu podobni za to. Slično se dešava sa svim indijskim guruima, prosvjetljenim majstorima na ovoj planeti, a to je već odavno znano, ali hajka koja se sada isto tako intenzivno dešava je upravo to, jer oni jako dobro znaju koja je moć ljudi, i što oni time bi mogli izgubiti. Previše je interesnih stvari koje su oni kreirali da bi porobili ljude. Ono što bi rekao Pink Floyd, da žele od čovjeka napraviti cigle bez mozga. Počevši od edukativnog sistema, medija, zabavne industrije, medicina, odnosno farmaceutska industrija, prehrambena industrija. Sve je dizajnirano da drži ljude u niskoj, gustoj razini svijesti koja operira iz samo straha i pohlepe. Za razliku od toga, prosvjetljeni majstori, oni donose proširenu svijest. Swamiji, Paramahamsa Nityananda, on je mladi, karizmatični guru sa juga Indije, za one koji nisu još saznali za njega, koji već od 2003. godine inicira ljude u znanost spoznavanja tko smo mi i koje su sve mogućnosti unutar nas. Organizira, odnosno kreira programe kako bi ljudima približio što više tu znanost, da bi konačno počelo njihovo buđenje, odnosno naše buđenje. Kolektivno buđenje, masovno buđenje. Jer ova masovna
degradacija ljudskog bića na zapakirani proizvod traje previše dugo. Potrebno je da se probudimo, potrebno je da prepoznamo prosvjetljenog majstora. Swamidži, kojeg mi zovemo iz dragosti Swamidži, njegova svetost Paramahamsa Šri Nityananda. On je na naše traženje, na traženje naših bića, ne mogu dovoljno često to ponoviti, da smo naša bića, naše skrivene mogućnosti koje su unutar nas, koje traže da se probude. Mi smo tražili njegov dolazak da nas pouči, da nas prosvjetli, da nas probudi. Inicijacijama Swamidži online iz udobnosti svačijeg doma može inicirati, može probuditi tu svijest, proširiti svijest. Za šta? Za naše dobro, ne za njegovo. Jer njemu nije bilo potrebno da silazi u ljudski oblik. U kosmosu nije potrebno da se utjelovi. Ali zna gdje smo i zna da je vrijeme za buđenje. Vrijeme je za buđenje. Stoga i snage koje su protiv prosvjetljenja čovječanstva, protiv našeg kolektivnog buđenja, uspoznavanja tko mi u biti jesmo ili ti ga što mi jesmo, oni rade danonoćno i vrlo predano da pokušaju uništiti, zaustaviti povezanost, zaustaviti susret Swamidžija sa svima vama. I ako slušate vi ovaj video, to se odnosi i na vas bez obzira u kojem se dijelu svijeta nalazili. Da li se nalazili u Pančevu, da li se nalazili negdje u Zagrebu, kod Kragujevca, Krapine, nije bitno. Mi smo ljudska bića, mi smo u biti božanska bića koja imamo iskustvo u ljudskom tijelu. I jedino u ljudskom tijelu možemo doći do prosvjetljenja. I polubogovi silaze na planetu Zemlju, uzimaju ljudski oblik kako bi dosegli onaj vrhunac krajnjeg prosvjetljenja. Svi napadi koji se dešavaju Swamidžiju, Paramahamsa Nityanandi, oni su uporeni protiv vas, protiv mene i protiv vas. Ne protiv njega. Protiv njega naravno, on bi trebao da plati ceh. Međutim, naša svjesnost je beskonačna. Naša svjesnost je previše visoko, previše lepršava, previše prozračna, previše neopipljiva da bi mogli doseći to. Stoga pogledajte istini u oči, tko vi u biti jeste. I pogledajte, ukoliko vas zanimaju bljezgarije koje se povlače po medijima, ne od medija, jer mediji nisu ono što bi trebali biti. Novinari nisu ono što bi trebalo biti. Naravno, ne oni korumpirani. Jer naravno ovdje u Indiji, statistički u cijelom svijetu, indijsko novinarstvo, odnosno indijski mediji su na vrlo visokom mjestu po korumpiranosti. I takvi iznose bljezgarije sa nivoa najnižeg nivoa i stvaraju u masama zbunjenost. Površnost dovodi do toga da bez provjere se, eto tako, uzmu stvari zdrave za gotovo. Međutim, istina ne može biti neotkrivena. Stoga postoji i web stranica na kojoj su dokumentirani sve što je ikad išta objavljeno u medijima sa naravno rezultatima svih istraživanja. Jer u medijima se nametne jedna patka koju proture i prošire. Međutim, kada se stvori ne demand, nego dokumentira se suprotno, to se ne objavljuje nigdje. Puno je medija koji su blatili ime i djelovanje Paramahamsa Nityanande, koji su imali po sudskim odlukama da tjedan dana 24 sata objavljuju dolje u titlovano da se javno ispričavaju zbog širenja zlonamjernih vijesti protiv lika i imena Paramahamsa Nityanande i njegovog rada.
To naravno nigdje nije objavljeno jer to nije interesantno za njih. Međutim, interesantno je za nas da mi saznamo istinu. Pogledajte si sve što vas zanima. Vrijeme je za buđenje, jer naše je to buđenje. Nije buđenje za nekoga, za nečiji interes, za neku grupu, za nekakvu religiju. To nema veze ni sa čime, ima veze samo sa našim životom. E pa u tome preuzmimo odgovornost za svoj život, za svoje prosvjetljenje, za svoj dolazak na ovu planetu i u ovo tijelo, u ovaj život. Evo, do sljedećeg videa. Hvala na slušanju i Nityanandam.